Kaknju, prelijepom bosansko-hercegovačkom gradu u kojem se održava tradicionalna manifestacija Kakanski dani 2024. Programskim sadržajem apsolutno je prilagođena svim generacijama. Kako izgleda festival ove godine, idemo zajedno da pogledamo mi i vi. Emina i Deda show je nešto što bih ja nazvala kombinacijom stand-up komedije i pjevanja, nešto kao mali mjuzikl sa lutkicama, gdje ja dam sve od sebe da svojim glasom dam život njima i da zabavim najmlađu publiku. Odlučila sam da napravim jedan cijeli program koji traje otprilike oko sat vremena, gdje se i šalimo sa malom publikom i nekoga zovnemo i na stage, slikamo se, družimo se nakon svega i uglavnom poenta svega je muzika. Drago mi je što svake godine imam priliku nešto da pružim kakanskim gledateljima. Danas će se održati drugi taekwondo festival u organizaciji kluba Rudar Kakanj i ako Bog da, planiramo da prezentujemo suštinu taekwondoa, prezentujemo one najbolje tačke taekwondoa i da se prezentuje omladna kakanjskoj publici, to jeste kakanjci i kakanjke, momci i djevojke koji treniraju u Rudaru Kakanj. Ono što možemo biti ponosni da u ovom kolektivu, to jeste u ovom današnjem timu, će učestvovati četiri, znači naša predstavnika koji će u sklopu reprezentacije Bosne i Hercegovine učestvovati na juniorskom svjetskom prvenstvu u Južnoj Koreji i nadamo se da će se prezentovati u najboljem svjetlu. U devetom mjesecu sam pozvana na svjetsko prvenstvo u Koreju i nadam se samo što boljem uspjehu. Neki od mojih najznačajnijih rezultata su tri evropske seniorske medalje, učestvovanje na olimpijskim igrama te medalja sa svjetskog juniorskog prvenstva, ajmo mogu da tako da kažem. Što se tiče manifestacije, današnje manifestacije u gradu Kaknju, ona je vrlo bitna za proširivanje taekwondoa u Bosni i Hercegovini i kako bi motivisali svu djecu ne samo da se bavi taekwondom, već bilo kakvim sportom. Trenutno rade osnovne stavove i osnovnu tehniku koja se uči, ajmo reći, do 7. i 8. godine. To je vrlo, jedan vrlo bitan korak gdje jednostavno ne možete da preskočite ovaj dio kako bi nastavili dalje da se bavite sportom. Ovo je nekako temelj cijelog taekwondo sporta. Večeras, kao što možete da vidite, imamo takmičenje u kikovima, izvode se udarci. Ko izvede najviše udaraca, on je pobjednik. Posle ovog očekuje nas jedan spektakularni show program. Kao i svaki put, pokušavamo da podignemo jedan level iznad. Mi se stvarno trudimo da Kakanj, koji je samo 120 godina rudarski industrijski grad, a sve ostalo je kraljevski grad, da mi to promovišemo na pravi način. Večeras šaljemo poruku prije svega da smo u Kakanskim danima htjeli da se bavimo domaćim našim muzičkim zvijezdama, domaćim sportskim zvijezdama, da što više akcenta stavimo na tome. Naravno, nismo zaboravili ni one zvijezde koji nisu iz Kaknja, a koji su večeras ovdje. Naravno, puno me raduje što ima jako puno dječjeg sadržaja, sportskog sadržaja. Nije samo Kakanj da treba da napravimo velike dobre koncerte, iako je Amel Čurić zabranjeno pušenje, Denijal, Amar Gile, Emir Lapsus, Vedran Naš, sve su to zvijezde. Ali akcenat je da djeci Kaknja ove raspuske dane učinimo
što zabavnijim, da ih vežemo za edukativne radionice, da se osjećaju lijepo, a da onda našim prijateljima, rodbini koja dolazi iz inostranstva učinimo njihove godišnje odmore u kakvim što ljepšim i boljim. Trudili smo se stvarno da imamo raznolik, bogat sadržaj. Veliko nam je zadovoljstvo što među tim glavnim zvijezdama imamo otprilike polovicu kakanskih izvođača koji su zadnjih par godina ovako izrasli. Naravno, jako nam je drago što su sve predgrupe kakanski. Defile je bio sjajan, defile kulturno-umjetničkih društava gdje smo pokušali prikazati onu tradiciju Bosne i Hercegovine, kaknja, imali smo kulturno-umjetnička društva iz svih krajeva Bosne i Hercegovine i to je prošlo ovako jako lijepo, naravno na čelu sa našom rudarskom glazbom koja je već postala brand. Feedback od strane publike je dobar. Svake godine u programu manifestacije Kakanjski dani i ove godine u večernjim satima dominirao je dramski i koncertni sadržaj. Ometam to razmišljanje, šej Ahmed. Ne. Harun ti je bio prijatelj. Harun nisam moj prijatelj. Kažu da je svašta pristao, da je protiv vjere, protiv sultana. Pravi derviški odgovor. Šutnja, šejh Ahmed. Ako bismo tako učinili, onda bi Harun ostao kriv. Pa dobro, za nje sad najvažnije je spasiti čovjeka. Božija volja i vrhovni zakon, vjera je važnija od čovjeka. Dobro, i šta ćeš sad? Tražit ću pravdu. Tražit ćeš pravdu. Vani je proljeće, zemlja se budi, a ti ćeš... Proljeće. Sluču ja. Koncept u Kaknju, kako se osjećaš kad vidiš? Kao i uvijek u Kaknju, znači moj rodni... Grad u kojem sam odrastao uvijek drugačije emocije nosi nego bilo koji koncert i slavno mi je čast, zadovoljstvo svaki put ovdje nastupati i vjerujte mi, svaki put srce ostavim ovdje i večeras će biti tako. A vi ćete pomoći da otpivamo zajedno. Opet ću će sanjati stranu kuću i javu. Opet će duše slijediti Sam. Da li si čuo kakav?
Večeras na Kakinskim danima imamo tu čast da budemo predgrupa Amelu Ćuriću. Mi sviramo našu muziku i stranu, većinom znači rock, pop, rock. Najpoznatije pjesme koje će čuti, tipa Sanja, Zauvijek tvoj, onda nešto od stranu, tipa imamo Lejlu, Derek Claptona. Uglavnom, svega pomalo ima, nadam se da će ljudi uživati. Stvarno nam je velika čast što večeras sviramo ovdje pred našom kakenskom publikom, jer smo mi relativno nov band i mnogo volimo da sviramo. Na samo sat vremena pred koncert s nama je naš, vaš bosansko-hercegovački pjevač Amel Ćurić. Jedno veliko, veliko hvala za ovaj ogromni ustupak za Face televiziju. Sat vremena pred koncert, da li je moguće? Gladan. Gladan, da. Ništa, naravno, tu sam uvijek za vas izviniti, evo, zbog čekanja, isto trebalo smo ranije da odradimo, ali nismo stigli zbog dugotrajne tonske probe. Ali tako je uvijek pred velike koncerte, tonska proba traje malo duže, malo ozbiljnija scena, ozbiljni pristup, tako da mora malo više da se posveti vremena nego recimo na nekim manjim nastupima, klubskim ili nekim privatnim zabavama i slično. Naime, ajmo podijeliti sa gledalcima. Mi smo, dragi gledalci, imali plan 1, 2 i 3 za ovaj razgovor i onda smo shvatili da ćemo vrlo kratko da uhvatimo Amela pred koncert, a u Sarajevu da ćemo raditi veliki intervju, tako da evo ovom prilikom najavljujemo minute sa Amelom. Otkud u Kaknju, kolika je čast biti u trećoj noći glavni događaj Kakanskih dana 24? Pa evo, s obzirom da sam ovdje već u ovom gradu nastupio zadnji puta prije tačno 9 godina, 7. augusta. Sjećam se zato što je to bilo baš na moj rođendan, gdje sam dobio organizatora poklon tortu kao iznenađenje. Baš su me lijepo i ugodno iznenadili. Tako da, eto, nosim lijepe uspomene iz Kaknja. Svirao sam ranije, naravno, po nekim klubovima prije toga, ali eto, zadnji puta prije 9 godina na istom mjestu. Čini mi se da je bila povodom istoimene manifestacije. Tako da, eto, nosim lijepe uspomene. Bilo je, koliko se mogu sjetiti, nekih 10.000 ljudi tad na tom koncertu, ali to je bilo neposredno nakon moje pobjede na X Faktoru. Tako da je bilo onako baš, svi su ono, znaš, svi su bili daj da se slikamo, daj da se da neki autogram i to, da se potpišem nekome za uspomenu, a naravno ima toga i sad, ali to je sad nekako onako malo neki ležerniji način, znaš. Lijepo je sjeti se i ti nekih trenutaka. Još uvijek sam aktuelni pobjednik X Faktora. Aktuelni pobjednik X Faktora? Da, nakon 9 godina. Svaka čast, ti si šampion. Čekaj, je li 9 godina? Čekaj. 2015. 9 godina, majke. Ne mogu da vjerujem. Vrijeme leti. Vrijeme leti, ali za naredne godine, za 10 godina ćemo te pitati, odnosno u 10. Slavit ćemo 10-godišnjicu pobjede na X Faktoru. Zato što je X Faktor se zapravo ugasio. Mm-hmm. Koliko sam ja upoznat, svjetska licenca je, nema je više, jednostavno ne radi se više nigdje, tako da, eto, ostao sam posljednji pobjednik X Faktora Adria na našim prostorima. Ništa, evo, naredne godine, pošto ste sad spomenuo, lijepo su te dočekali, torta naredne godine za 10 godina od pobjede na X Faktoru, torta sa Face. Može, evo dogovor. Već ti poznata kakanjska publika, sa kojom pjesmom započinješ večerašnju noć i šta obećavaš publici? Pa, evo, ja sam našao ono, kad pitaš selektora pred utakmicu, u kojem sastavu izlazi, evo. Pa ja sam jedan od onih selektora
odnosno u ovom slučaju pjevača koji još uvijek razmišlja sa kojom pjesmom ću da otvorim. Vrlo rijetko imam pripremljen repertoar i to nekako ide iz glave u tom trenutku na bini, kako ja osjetim da. A mislim, ajde da kažem, obično pred sami nastup, barem nekih prvih 6-7 pjesama otprilike, ja tu negdje skuckam, napišem, a ostalo onako hvatamo prateći atmosferu. Ne znam, tako sam navikao, nekim muzičarima to odgovara, nekim ne odgovara, neki vole da imaju ono, jel, tačan sinopsis događaja, šta će se da se desi od prve do zadnje minute, ali eto, ja sam nekako, ne znam, eto, volim onako nepredvidivo, volim sam sebe da iznenadim u nekom trenutku i tu publiku, znaš, kad vidim, pogotovo kad su u pitanju, sad šalu na stranu, kad su u pitanju koncerti na otvorenom, tad nikad ne znaš ko će ti doći, kako, jer imaš dosta onako nekih, da kažem, prolaznika koji stanu usput, koji možda i ne znaju neke moje pjesme ili ko je taj određeni izvođač koji nastupa tu noć, u ovom slučaju ja. Tako da, ne znam, eto, obično krenem sa nekom svojom pjesmom, većinom je to pjesma neizdrživo. Nekad i krenem sa pjesmom Mijenjam ovaj grad, nekad krenem sa pjesmom Što nas ima maš, ali zavisi, kažem, od atmosfere, od ambijenta, u kojem sam gradu. Pošto, evo, da kažem i to da u različitim gradovima su moje pjesme, različite pjesme su hitovi. Znaš, ono, u jednom gradu je veći hit pjesma Kost od pjesme Neizdrživo, u nekom drugom gradu je pjesma Neizdrživo veća od nekih drugih pjesama i tako dalje, i tako dalje. Pa eto nekako i po tome proberem koliko se mogu sjetiti kakanju ovdje nekako da upravo ta duetska pjesma sa Eminom Jahović da je najbolje prošla, tako da ćemo vjerovatno nju ponoviti više puta večera. Jesmo ovo zajedno odlučili sad? Pa ne znam, hoću li početi sa njom, ali će je sigurno otpjevati na sredini na kraju. Evo, ja se kladim da će biti Mijenjam ovaj grad. Kao prva, jel? Aj, može, evo, nek bude Mijenjam. Dogovoren. Gledalci, imamo prvu pjesmu za večeras. Hvala ti puno. Ćemo, kad budu gledali, poštovani gledalci, to više neće biti večeras, to će biti juče, prekjuče. To će biti u subotu. To će biti prije 6 dana, jel? U subotu će biti, bila je ta pjesma, kako sam rekao. Dobro. Hvala ti puno, puštamo te da se pripremiš za koncert i hvala ti na ovim minutama sa Fejsom. Svakako se vidimo u Sarajevu, a naši gledalci vjerno iščekuju razgovor u okviru rubrike Minute sa. Ništa, hvala vama. Dragi gledalci, Amel Ćurić, sve je spremno za njegov večerašnji koncert u Kaknju. Ostanite i dalje da vidite kako je izgledao koncert Amela Ćurića u Kaknju. Yeah.
suza na licu mom, za tebe dušo dovoljam suza. Ulica pusta, tuga pilja, oplacim se mi, stakle pilja. I ovaj korak težak od svjećanja, ovog puta mora, napravim ti sad. Ovaj put na dušo mora, napravim ti sad. Što li ne